Pa evo, ja bih se zahvalio predsjedniku Milatoviću što nas je pozvao ovdje večeras pred blagdane na jedno lijepo diplomatsko druženje gdje ćemo se malo susresti i pričati. Uvijek je lijepo doći ovdje u ovo dražesno Cetinje. Drago mi je što se baš ovdje događa i također u subotu smo imali jedan divan događaj gdje je i prva dama otvorila diplomatski bazar koji je bio jako uspješan. I sad, kako nam se blagdani primiču, mislim da je došlo dosta i mojih kolega koji su akreditirani ovdje u Crnu Goru iz Beograda. I siguran sam da ćemo se lijepo provesti i uživati večeras.